Hrvatski građani moraju biti svjesni jedne činjenice na koju smo mi upozoravali. Najgori mogući trenutak za ulazak u euro je bio ovaj trenutak. Dakle, Europska centralna banka kada bude suzbijala i donosila mjere za suzbijanje inflacije, neće gledati situaciju u Hrvatskoj, nego će gledati najveće članice Europske unije i sukladno tome donositi mjere. Netko će reći, pa dobro, naša Hrvatska narodna banka i onako se ponašala kao mjenjačnica, nije koristila te monetarne mehanizme, da, ali to je problem onih ljudi koji su je vodili. Ovako smo mi sve instrumente predali Europskoj centralnoj banci i nitko neće voditi računa o tome što je Hrvatska druga po inflaciji u Europskoj uniji, niti će mjere koje će donositi na razini eurozone voditi računa o tome što se događa u maloj Hrvatskoj. Dakle, to je prvi promašaj Plenkovićeve vlade s kojim će se on hvaliti u kampanji da je uveo euro, a to je zapravo bila omča oko vrata hrvatskim građanima u ovoj inflaciji, ali ono što je potrebno. Potrebno je, dakle, se usmjeriti na sektor proizvodnje hrane i poljoprivrede. Ovakvi pokazatelji gdje nama 10% pada proizvodnja hrane nisu ništa drugo nego alarm za smjenu ministrice poljoprivrede. Nitko to ne problematizira u hrvatskom društvu. Definitivno se usmjeriti na taj segment, pokušati kroz porezna rasterećenja potaknuti investicije i proizvodnju i vidjeti što se može dogoditi, što se može napraviti oko porasta plaća. Naravno, to neće suzbiti inflaciju. Znači, mi sada nemamo mehanizme u svojim rukama, dakle, kako tretirati tu inflaciju u Hrvatskoj, nego se nadati da će se situacija u eurozoni i mjere koje će se donijeti u eurozoni odraziti na nas da se ta inflacija smanji. Ali ono što kao država možemo napraviti je da ljudima u ovom trenutku pokušamo barem malo povećati primanja kako bi mogli izdržati ovakav rast cijena. A ovo što Plenković govori da raste umirovljenicima, da rastu mirovine, da građanima rastu plaće, inflacija je sav taj rast davno pojela.